održan je drugi Hrvatsko-arapski gospodarski forum, koji ima za cilj produbiti ekonomske odnose između Hrvatske i zemalja arapskog govornog područja. Interesa ima, evo, i ovaj gospodarski forum kojem danas prisustujemo na neki način je pokušao upravo da se privuču, znači, i investitori iz arapskih zemalja i da se, znači, svi oni koji nešto rade, koji nešto žele izvoziti, žele nešto raditi u arapskim zemljama, da se na neki način ostvare kontakti, kako bi se, evo, ono što je najvažnije svima nama, znači, otvorila nova radna mjesta. Gospodarska suradnja između Primorsko-goranske županije i arapskih zemalja postoji, ali ona bi mogla biti puno bolja. U svakom slučaju mogu biti bolje. Evo, nama je drago da institucije kao što je Hrvatsko-arapsko društvo prijateljstva s kojima surađujemo i koje podupiremo imaju ovako dobre inicijative gdje se može desiti jako dobra interakcija između naših poduzetnika i poduzetnika iz arapskog svijeta. Hrvatska bi se, kad je riječ o ekonomskim odnosima sa zemljama arapskog govornog područja, mogla ugledati na Austriju. Njihova gospodarska suradnja s tim zemljama iznosi 7 milijardi na godišnjoj razini.